ne očekujem ništa, dakle, jednostavno način na koji to funkcionira je takav da oporba iznese svoje prijedloge. Tri potpredsjednika su iz redova pozicije, dva iz redova opozicije, na tom sastanku će se to izdogovarati. Kao što svi znate, ja jesam sa strankom Domovinski pokret ostvario treći rezultat u zemlji na izborima, a tako sam postao potpredsjednik sabora. Doći će sad određeno preslagivanja. Kad se Domovinski pokret dogovori s HDZ-om, što nije lako isključivo, onda ćemo vidjeti što će biti nemasni problem. Kako ćete djelovati u budućem saboru? Hoćete li u nekom saborskom klubu se priključiti, osnovati i početi? O tome ćemo razvijeti odluku, da, vrlo brzo, pa ili ćemo formirati svoj klub, ili ćemo se priključiti nekom klubu, to ćemo vam javiti do kraja ovog tjedna. Ko bi bio ukoliko? Na službenim stranicama sabora piše da ste vi što je član Domovinskog pokreta, dok za vašu sve svoju primjerice ne može piše da je nezavisna. Znači li to da niste... Da vaš odluka nije prihvaćena? Gdje nije prihvaćeno to sve skupa, ali vjerojatno nije provedete tehničko pitanje, morate pitati nekoga iz tehnike sada. Mislim, oni to pravno rade u saboru, zato pitam da nije nešto tu. Nisam googlao te stranice, ne znam stvarno. Ko će biti sve u tom klubu, rekli ste možda osnovate vlastite? Pa, mora nas biti troje. Pa zato kažem. Da, vidjet ćemo još razgovaru. S kim razgovaru? S kim razgovaru? S kim razgovaru? S kim ne osjećate potrebu možda da vi podnesete ostavku na mjesto potpredsjednika sabora, budući da niste više dio stranke koje je to mjesto i pripalo na broj zastupnika. To su specifični odnosi koji su se izdogađali u zadnjih nekoliko tjedana, odnosno mjesec dana. Mislim da trebamo svi sjesti pa razgovarati za stolom i to ćemo napraviti 16. rujna, onda ćemo se dogovoriti. Vi ostajete nezavisni zastupnik ili se možda priključite nekoj opciji ili ćete osnovati svoju stranku? Kako ćete vi dalje politički djelovati? Ja vjerujem da na tragu onoga što sam ja govorio cijelo ovo vrijeme, ne treba dodatno razbijati političku scenu, posebice ovu desnu, tako da neka nova stranka ne dolazi u obzir. Nezavisno djelovanje je također nešto što je prihvatljivi oblik ponašanja i djelovanja u saboru. Mislim da će to biti način na koji ću biti. S kim pregovarate za klub? S kim pregovarate za klub? Ne mogu to sada odbiti. Hrvatski suverenisti, jesu takve opcije. A bivši članovi tamo su pokreta? Ne mogu vam biti otkriti, ali vjerujem da ćemo do kraja tjedna se dogovoriti. Zatim.